O sastanku Putina i Erdoana, situaciji u Ukrajini govorimo u nastavku. S nama je putem Skype-a geopolitički analitičar Jahja Muhasilović. Gospodine Muhasiloviću, dobar dan i hvala što ste danas s nama. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo na samom početku kako vi komentarišete sastanak dva predsjednika, konkretnije izostanak nekih konkretnih rezultata? Pa definitivno djelomično neuspješnim iz razloga što se turski predsjednik nadao da bi moglo doći do obnavljanja ovog žitnog sporazuma koje podržava Turska tu kao medijator ispred UN-a. Ono što je zanimljivo je da je Putin ostao pri svojim stavovima da ne želi da izvozi, odnosno da ne želi da ponovo krene izvoz žita sve dok politički zapad, kako on zove, ne udovolji željama Rusije vezano za izvoz ostalih poljoprivrednih dobara. Ne treba zaboraviti da je Rusija pod zapadnim sankcijama i da je veći dio njenog izvoza, osim ovoga što se tiče žita, uglavnom pod sankcijama. Tako da on na ovaj način definitivno je odlučio da ignoriše zahtjeve Erdogana, odnosno Ujedinjenih nacija koje Turska tu predstavlja, već da zategne situaciju kako bi nastavio da ucjenjuje Zapad nedostatkom žita. Također, ono što je vrlo zanimljivo, Putin već duže vremena ukazuje na to da je ovaj žitni sporazum, kako on smatra, poprilično nepravedan, naročito nepravedan prema zemljama, siromašnim zemljama, jer primijetilo se, a Erdogan je to spominjao više navrata, da većina žita, preko 50% žita zapravo ide u razvijene zemlje, da je jako malo nerazvijenih zemalja dobija žito, tako da Erdogan ovaj put predložio da se napravi odvojeni fond, odnosno da se napravi radna grupa koja bi dalje prevozila to žito prema nerazvijenim zemljama, odnosno da bi se ta distribucija nešto pravednije uradila. Sve u svemu nekakav suma sumarum ovog sastanka bi bio, osim onih bilateralnih stvari u kojima su razgovarali dva predsjednika, ali definitivno što se tiče trgovine žitom, odnosno tog žitnog sporazuma, ja bi ocijenio poprilično neuspjelim. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski predložio je Rustema Umerova, šefa glavne ukrajinske agencije za privatizaciju, kao novog ministra odbrane. Vijest je odjeknula globalno. Zašto je ovaj prijedlog tako globalno interesantan i možemo ga slobodno nazvati i presedanom svojevrsnim? Interesantan je prvenstveno iz razloga što se vodi rat u Ukrajini, sve oči cijele globalne javnosti su usmjerene na Ukrajini, šta god se dešava treba uzeti u obzir da to nije više obična zemlja, već da je fokus na njoj. A s druge strane, razlog zašto je to Zelenski uradio je upravo jedan od pritisaka koje on osjeća, što od strane svog stanovništva, što od strane Zapada, prvenstveno svog stanovništva, jer ima ozbiljnih špekulacija, ali već i dokaza da postoje ozbiljne koruptivne afere u nabavke oružja u koje su upetljani razni posrednici koji su zarađivali enormne zalihe novca preko ove trgovine, tako da je to stvorilo svojevrsno nezadovoljstvo među ukrajinskim stanovništvom, ali definitivno jedan od zahtjeva Evropske unije prvenstveno, ali i NATO saveza, ukoliko Ukrajina želi da postane punopravna članica oba saveza, je da se moraju raditi određene reforme vezane za korupciju. Naravno, ministar sam nije bio umiješan u korupciju, međutim, kako bi opravdao vladu Zelenski u očima ukrajinskog naroda i njegovih zapadnih partnera, on je morao ovako nešto da uradi. Treći razlog bio definitivno zadovoljavanje krimske manjine, s obzirom da novi ministar dolazi od krimskih Tatara koji su manjina u Ukrajini i koji su u ovom ratu na strani Ukrajine jer imaju gorko istorijsko iskustvo sa ruskom ekspanzionističkom politikom, tako da bi definitivno i to bio neki treći razlog zašto se opredijelio za ministra koji dolazi iz te zajednice. Koliko za tok rata u Ukrajini može biti presudna smrt Evgenija Prigožina, šefa grupe Wagner? Pa ne vjerujem da će išta radikalno utjecati. Naime, Wagner naravno nije jedna od oštrica ruske ofanzive bila dugo vremena, međutim vidimo da je ta ofanziva dosta usporila, naravno usporila i ukrajinska ofanziva, tako da imamo taj jedan, ovaj rat u Ukrajini se sve više pretvara u svojevrsni rovovski rat. Međutim, Wagner, s obzirom da je ruska vojska se pokazala poprilično nekompetentnom, Kremlin se morao osloniti više nego uobičajeno na Wagner trupe, što je definitivno ojačalo Wagnerovce i u jednom momentu su oni počeli da postaju ozbiljna sigurnosna prijetnja za samu Rusiju i za rusku vojsku, tako da je moralo doći do određene eliminacije, odnosno smanjenja snage Wagnerovaca. Rusi će vjerovatno nastaviti da koriste Wagner trupe, naročito nakon smrti Prigožina, jer na neki način je Prigožin bio se proglasio odmetnutim, odnosno odmetnuo se od ruske komande i proglasio se jedinim legitimnim vladarom Wagner trupa, ali ne treba zaboraviti da su Wagnerovci stvoreni uz pomoć i asistenciju ruske države, tako da njegovom eliminacijom definitivno pretpostavka je da će Wagnerovci sada još čvršće potpasti pod rusku šapu i Rusi će naravno, s obzirom da imaju ozbiljni problema u kvantitetu, iako to možda zvuči ironično, ali imaju zbog ogromnih, enormnih gubitaka ljudstva na ukrajinskom frontu, on će definitivno se morati nastaviti da se oslanjaju na Wagnerovce. Tako da ne vjerujem da će značaj Wagnerovaca se smanjiti u budućnosti. Može li sada, možemo uslovno reći, smjena na čelu grupe Wagner u smislu liderstva donijeti neku promjenu? Znamo da je prije smrti, a krajem juna mjeseca, javnost šokirala njihova pobuna protiv zvanične Moskve koju je predvodio Prigožin. Sada kada njega nema, je li realno očekivati da se pojavi jedna lojalnija figura nego što je to bio on? Definitivno možemo tako nešto očekivati. Iz tog razloga je eliminisan Prigožin i ljudi oko njega koji su na neki način postali odmetnuti elementi onog momenta kada su shvatili da su efikasniji na borbenom polju od ruske vojske, iako nisu imali kvantitet i bilo bi suludo da su krenuli otvoreno protiv ruske vojske. Na vrijeme su povukli ručnu, odnosno obustavili svoju ofanzivu na Moskvu. Rusija je morala, Putin je morao eliminisati Prigožina kako bi presedan ovaj način pokazao u budućim koji bi se eventualno usudili generalima ili plaćenicima koji bi se eventualno usudili da krenu otvoreno protiv ruske vojske i protiv ruske države, da mogu okončati kao Prigožin. I definitivno ono što možemo očekivati nakon smrti Prigožina je da ćemo imati vjernije Wagnerovce ruskoj državi, jer na neki način je Rusija ipak demonstrirala da je ona ta koja je glavna. Što na terenu, što na frontu, a što generalno gledajući u sklopu ruskih oružanih snaga. Ukrajina zahtjeva hitni prijem u NATO savez. Je li realno očekivati da se to i desi uz svu podršku Zapada koju smo vidjeli da je pružena Ukrajini u proteklih nešto više od godinu dana od početka agresije na ovu zemlju? Je li hitni prijem u NATO neka crvena linija za Zapad? Ja ne vjerujem da od toga ima išta, s obzirom da su Rusi to rekli, jasno iskazali da je to njihova crvena linija. I s obzirom da Rusija ne bi smjela napasti punopravnu NATO članicu s obzirom na član 5 gdje su ostale NATO članice dužne da brane napadnutu članicu, tako da bi to bio vrlo riskantan potez sa strane NATO-a. Eventualno možemo nekakvo ukrajinsko punopravno članstvo očekivati onog momenta kada Rusiju baci NATO na koljena, odnosno onog momenta kada Rusija bude dovoljno slaba da jednostavno nema hrabrosti ni petlje da napadne Rusiju. Sve do tada, sve dok je Rusija nuklearna sila, sve dok Rusija je agresivna, ima agresivnu vanjsku politiku, sve dok ratuje na drugim frontovima i relativno uspješna u ratovima, mislim da je NATO suludo primati zemlju kao što je Ukrajina u punopravno članstvo, tako da je moje lično neko predviđanje, a nisam izolovan u tom predviđanju, većina analitičara istog mišljenja da će Ukrajina morati sačekati neko vrijeme da postane punopravna članica NATO saveza. Koliko proširenje NATO alijanse, budući da je Bosna i Hercegovina jedna od zemalja čija je aspiracija da bude članica NATO-a, je li uopšte realno očekivati da bilo koja zemlja u ovom trenutku dobije to neko uslovno rečeno ad hoc članstvo ili da, blaže rečeno, preskoči određene korake na tom planu? Pa primjer Švedske i Finske su nam pokazali da ad hoc članstva i ne idu baš tako glatko, već da je to trnovit put, iako Švedska i Finska nisu imale nikakvih teritorijalnih aspiracija, ni jedna ni druga, odnosno neriješeni teritorijalnih pitanja, ali smo vidjeli recimo da je Turskoj konkretno zasmetalo punopravno članstvo Švedske zbog činjenice da oni daju azil određenim članovima PKK grupacije i Turska je kao punopravna članica ipak odlučila bila da ucijeni Švedsku i Švedska na kraju morala popustiti. Iz tog primjera gdje zemlje nemaju problema sa teritorijalnim sa teritorijalnim priznavanjem, odnosno sa teritorijalnim aspiracijama. Mi vidimo da to nije baš bilo glatko. Sada, naravno, one sljedeće zemlje koje bi trebale, za koje se smatra da bi trebale postati punopravne članice NATO saveza su zapadno-balkanske zemlje i svaka od njih ima neriješena pitanja sa svojim susjedima. Tako da, recimo, nekako potencijalno članstvo Bosne i Hercegovine definitivno će biti uslovljeno od strane Hrvatske, vjerovatno nekakvim izbornim zakonima ili nekakvim internim promjenama, tako da teško je nagovoriti sve NATO članice da popuste da se primi neka nova članica u punopravno članstvo. Iz tog razloga ja ne vjerujem da bi u skorije vrijeme mogli očekivati da bilo koja od zemalja koja imaju aspiraciju da postanu punopravne članice da bi tako brzo mogle postati. Naravno, moralo bi se desiti ogromne promjene na geopolitičkoj karti, mnogo veće od ukrajinske krize, da bi, recimo, Sjedinjene Američke Države, ove veće zemlje iz NATO saveza, da bi pritisle ove manje zemlje da ne prave probleme za nove članice. Gospodine Muhasiloviću, hvala na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji BHT1 uživo. Hvala vama na pozivu. Geopolitički analitičar Jahja Muhasilović bio je naš gost danas. Ostanite i dalje s nama.